Pa dobro, ja mislim da smo dovoljno čekali, da možemo započeti s ovim predbožićnim blagdanskim dočekom ovdje u gradskoj vijećnici. Ako dozvolite, ja bih sjeo. Biće mi lakše. Prije svega, ja bih vas lijepo pozdravio. Evo ovdje smo se našli u gradskoj vijećnici, koja je malo dotjerana konačno i gdje se možemo ne samo u ovakvim skupovima, već i u drugim prilikama naći i ugodno provesti vrijeme. Pozivam ovom prilikom, ako imate svoje nekakve seminare, sastanke, ova vijećnica je otvorena, slobodno dođite i prezentirajte sebi i svoj grad na način na koji to najbolje. Pa, da malo okarakteriziramo vrijeme u kojem živimo, to je to u biti, evo sada na kraju 1994. godine Novska, pa i sama Republika Hrvatska. Znači, možda početi od političkog trenutka. Kao što je rekao Galileo Galilei, pursi mole, ipak se kreće. Ovo otvaranje autoceste, to je naznaka ipak da su se stvari počele odvijati na način koji je povoljan za razvoj Republike Hrvatske, odnosno rješenje jednog velikog problema, a to je okupirana područja gdje smo i mi isto obuhvaćeni sa tim nedaćama, trpeći konstantno taj okupatorski teror i nemogućnost povratka prognanika na svoja ognjišta. Ja se nadam da je ovo što se događa ovih dana i što se dogodilo možda malo potiho uvod u povratak prognanika i nadam se da će Sabor Republike Hrvatske, Vlada Republike Hrvatske zauzeti ovaj željeni stav, malo tvrđi stav da nema odstupanja i da se naši prognanici, a isto tako jednog dana izbjeglice, moraju vratiti na svoja ognjišta. To je jednostavno budućnost Hrvatske, bez toga niti nema budućnosti Hrvatske i mislim da ovo što se dogodilo ovih dana da jednostavno daje nekakvu nadu, optimizam za bolji sutra, prije svega ovih ljudi koji su ipak najveći pačenici uz stradalnike, ostale stradalnike u zadnjem Domovinskom ratu. Sve ovo što se događa proživljavamo, netko burnije, netko manje burno, hoću reći, nekoga se mnoge stvari tiču, netko prolazi kroz život bez većih posljedica, no prije svega ono što moramo prihvatiti, to je realnost života, realnost u kojem živimo, pa i svi mi zaposleni, odnosno zaposleni u Novskoj proživljavaju ove dane i u političkom, a isto tako ovom puno važnijem za sada od mnogo čega gospodarstvenom trenutku Republike Hrvatske i grada Novske. Pa da samo malo podsjetim, u Novskoj krajem 10. mjeseca, znači početkom 11. mjeseca je bilo 882 nezaposlena radnika. Od toga je 61 nezaposleni bio iz razloga što je poduzeće prestalo raditi. To je jedna slika Novske, a mislim da taj porast nezaposlenih pomalo i raste i njega u svakom slučaju ćemo morati smanjiti, odnosno nastojati da budućnost Novske ne bude u porastu nezaposlenih, već da broj zaposlenih raste, a isto tako onda će rasti i taj nacionalni dohodak, odnosno neće biti socijalnih problema. 95. će vjerojatno biti malo je okarakterizirana time što će poglavarstvo morati
više voditi brigu, ono što su neki rekli da se politika ne miješa u gospodarstvo, baš će se morati uključiti više u gospodarstvo iz razloga što smo svjedoci ovih dana i proteklih mjeseci da nam neke firme ili nestaju stečajnim putem ili je pred njima stečaj. U svakom slučaju ne bismo trebali dopustiti i 95. počet ćemo, pretpostavljam, sa jednom sjednicom poglavarstva proširenom gdje ćemo pokušati dobiti određene ljude iz Republike Hrvatske, odnosno iz Vlade Republike Hrvatske, pa ja ću osobno zamoliti i potpredsjednika Vlade, gospodina Škegru, da dođe ovdje, da ga upoznamo sa aktualnim trenutkom i da vidimo što se to može dogoditi, odnosno poboljšati, da nam se ne dogode više napreci, odnosno ZTP po najnovijem, takvi stečaji gdje gubimo, ja bih rekao, ipak nesretno gubimo radna mjesta, iako je bilo mogućnosti da se znatno kvalitetnije riješi ti problemi. Zauzet ćemo se i za probleme Kozare. Evo, sad je već dogovoren jedan sastanak i pokušavamo naći banku koja će pratiti kreditno Kozaru, odnosno Metaplex po novome, ali govorim stare nazive da se bolje razumijemo. Znači, jednostavno, oni kojima je potrebna pomoć, moći će doći ovdje i zatražiti je i ne smiju ni u kom slučaju biti distanci niti za poduzeća gdje je pretežni vlasnik ili većinski vlasnik država, a isto tako tu ubrajam i poduzeća koja imaju pretežno vlasništvo dioničara ili sitnih ili krupnih dioničara, jer ponavljam, bilo je u 94. velike pomoći, pa samo da se prisjetimo pomoći drvnoj industriji Troput za kredit od milijun nešto maraka iz sredstava Hrvatske kreditne banke za obnovu i razvoj. Novska će uvelike ovisiti o tom gospodarstvu koje, moram nas uvjeriti, je jedno u nizu gospodarstava Slavonije, osim časnog izuzetka Đakova, u vrlo teškom položaju. I to je ponukalo nas da već sada na sjednici poglavarstva i na zadnjem gradskom vijeću, gradski vijećnici, pomalo sa strepnjom okarakteriziramo trenutak u kojem živimo i donosimo zaključak. Jedan od zaključaka je pomoć jednom od poduzeća ovdje u Novskoj, ali mislim da će biti jedna tematska sjednica i poglavarstva i gradskog vijeća na temu gospodarstva Novske. U 95. godini prije svega pokušat ćemo pomoći u otvaranju obrta, malih poduzeća i to u onom smislu što je bio i razgovor između gospodina Kovačeva, direktora Hrvatske kreditne banke za obnovu i razvoj, i mene osobno kad sam mu rekao dajte nam male kredite za male poduzetnike, ne kredite od 2, 3, 5 milijuna maraka, već od 50, 100 tisuća maraka, da bismo mogli krenuti na način koji je najzdraviji. Nijedan obrtnik, mali poduzetnik do sada nije propao, a niti će propasti, jer on uvijek sebe nalazi u tržištu i ako je potrebno, lakše se preorijentira u momentu sa svojih 5 ljudi nego sa 50 ili 500 ljudi, kao što su to velika poduzeća. U tom smislu, ako ste čitali novine, Hrvatska kreditna banka za obnovu i razvoj daće 30 milijuna maraka i plus 30 milijuna maraka iz izvora njemačkih, odnosno Njemci će dati još tih 30 milijuna maraka, znači to je negdje otprilike 60 milijuna. Najveći krediti će biti do 400 tisuća maraka, pa evo u ovom trenutku pozivam
vas, a ima ljudi koji već sada traže ideje što da učine u Novskoj, da se zadrže u Novskoj i čime da se počnu baviti. Bilo je navraćanja ovdje pa smo davali određene savjete, pa ja bih rekao čak i jednu ovako vrlo korisnu knjigu gdje se vidi presjek mogućeg gospodarstva u Republici Hrvatskoj. Molim da ti ljudi koji su zainteresirani neka navrate ovdje, pomoći ćemo im u izboru. Isto tako savjetovat ćemo im kome da se obrate za izradu programa, jer u svakom slučaju da kvalitetan start sa samim programom, programskom osnovom s kojom se moraju najaviti i javiti kod određenih institucija za dobivanje kredita će biti početak njihovog biznisa. Mi ćemo vjerojatno u ovoj gradskoj upravi, a o tome ću kasnije reći, načiniti određene pomake. Zbog toga moramo zaista biti efikasni i jednostavno pratiti, ako se sjećate, moji kolege koji su bile na sjeveru Njemačke gradske uprave u Veru, to otprilike na taj način liči. Maksimalna fleksibilnost u svakom trenutku, davanje informacija, odnosno usluga svim građanima grada Novske, a isto tako i svima onima koji navrate u Novsku i koji su zainteresirani za ulaganje u Novsku, a sada ih već ima i to se osjeti u trenucima više u kojima je bolje Republika Hrvatska stoji što se tiče same sigurnosti, a ja se nadam da pitanje razvoja Novske neće doći uopće u nekakvu situaciju kada Republika Hrvatska, čudnu situaciju kada Republika Hrvatska bude vladala cijelim svojim teritorijima, isto tako i grad Novska. U pogledu kulture, prosvjete i športa morat ćemo zaista jako puno raditi. Ja osobno u 1994. godini nisam zadovoljan sa učinjenim, jer mislim da je znatno više učiniti, no bar u zadnjem tromjesečju, odnosno kvartalu 1994. godine dane su naznake za određen razvoj grada Novske u tom pogledu. A to je folklor, pjevački zbor i slične aktivnosti koje za sada grad Novska nema, a koji ipak bi morali dati u određenom smislu Novskoj jedan identitet. Drago mi je što je uspjela glazbena škola i to moram sada hvaliti ovom prilikom, ovim svečanim trenucima gospodinu Jureziću koji se zaista zauzeo za glazbenu školu i prisutnost na tim glazbenim satovima njihovi ovako ispunjava nas koji smo bili prisutni, jer vidimo da ima mladog potencijala kadra za, ajde danas sutra, glazbenike, bar u okviru grada Novske i takve kvalitete, odnosno klase. Pa evo, to je jedan svijetli primjerak kako se mora raditi, da se mora zaista puno truda uložiti da bi se nešto oživotvorilo. A tu je trud prije svega bio da se uspostavi kontakt prije svega sa Zagrebom i sa ovim gradovima koji imaju već tu glazbenu kulturu, odnosno predavače. I naravno, pretpostavljam da će ta glazbena škola, ako se bude ovako dalje radilo, ne biti odjeljak ili ispostava nečija, već da ćemo imati samostalnu glazbenu školu, osnovnu glazbenu školu. U 95. po svemu sudeći morat ćemo stvoriti određene uvjete za razvoj i kulture i prosvjete i športa. 94. je značajna po tome što smo ipak na neki način dobili tu investiciju osnovne škole gdje se ušlo u obnovu osnovne škole iako je bilo značajnih problema. No, mislim da je to jako mali dio onoga što se mora još učiniti u buduće i u prosvjeti i nadalje, jer prije svega uvjeti za rad daju
i rezultate. Ako nemate uvjeta, onda vjerujem da neće biti ni rezultati. Nastojat ćemo da dječji vrtić koji sad nema uvjete, da dobije uvjete sa proširenjem svojih kapaciteta, znači jednostavno dogradnjom, a dom zdravlja, evo, vidite i sami, da samo spomenem njega, je konačno riješio svoj problem. Vjerujem da ćemo i u toj sferi života, ne spada baš u ovo, isto zadovoljiti naše građane koji su za sada s opravdanjem nezadovoljni. 95. i planovi nadalje 95. su zaista po nekima veliki, opsežni. Čude se ljudi što smo mi to zacrtali u 95. godini, no ja mislim da se sve može ostvariti na jedan dobar, osmislen, ako je osmišljen način rada, odnosno planiranja, i ako se realno postave stvari na svoje mjesto. Pa evo, ja bih vas ovom prilikom upoznao, vas koji ne znate, a dosta i većina znate, sa 3 osnovna projekta koja su u pripremi, odnosno već se i u određenom smislu izvode. A to su uređenje centra grada, početak izgradnje sportske dvorane i početak radova na galeriji Bauer. To je nešto što bi trebalo u 95. ne samo dobro isplanirati, već i u određenom dijelu realizirati. Naravno da sve ovisi o sredstvima kojima budemo raspolagali. No, pitali su me zašto sportska dvorana, pa ne mogu se naći sredstva, uvjeti za izgradnju sportske dvorane. Ne mogu se još 5 godina, ja vjerujem. Ako budemo čekali, vjerujem da nećemo imati još 5 godina sportsku dvoranu, ali mislim da ne treba čekati. Određene stvari treba svjesno isforsirati da bismo došli do rezultata. U ovom trenutku je izrada projekta uređenja centra grada, potpisan je ugovor. Još uvijek se traži najbolji ponuđač za projektiranje sportske dvorane, iako cijene su dosta velike, komisija poglavarstva zaista ima velikih problema s time, jer smo očekivali daleko nižu cijenu. Očito da projektanti imaju dosta posla ili smatraju da je njihova cijena ovakva. I ono što ne smijemo ove godine, odnosno iduće godine propustiti, to je galerija Bauer, s kojom moramo započeti, i to ćemo započeti dijelom iz humanitarne pomoći, one materijalne humanitarne pomoći. Znači, ako budemo nešto mogli materijala sakupiti, a već je jedan dio sakupljen, i utrošiti ga na objektu stare gimnazije, jer po svemu sudeći mogli bismo izgubiti tu zbirku, jer ima dosta apetita i sa strane da je dobiju. Pa i kroz galeriju Bauer, odnosno kroz likovni amaterizam Hrvatske još uvijek u ovom trenutku, mi bismo mogli dobiti jedan identitet, da budemo stjecište likovnog amaterizma i da jednostavno se Novska jednom godišnje, kao što se gradovi prepoznaju po određenim manifestacijama, da se Novska prepozna u tom smislu. Sredstva za galeriju Bauer Novska u svakom slučaju neće moći izdvojiti u velikoj mjeri, ali nadam se da oni razgovori u Ministarstvu kulture i prosvjete još 90. godine da se mogu nastaviti, iako su tamo izmijenjeni ljudi, gotovo nikoga nema od one garniture koja je bila, ali mislim da se uz doktora Bauera može stvoriti opet povoljna klima i krenuti i u taj projekt, jer mislim da više ne trebamo gubiti vrijeme na to. Znači, to su osnovne 3 stvari u Novskoj koje ćemo u 95. pokušati realizirati, ne u cijelosti, neće se moći u cijelosti, ali će se u značajan dio posla krenuti, da bi Novska ipak dobila taj dio sadržaja, odnosno stvorila
baš ono što sam govorio ranije, uvjete za normalni razvoj, da ne bismo bili negdje ispod prosjeka. Uz to nastavit ćemo dalje, pa rekao bih agresivno, sa onom infrastrukturom koju možda većina od vas ne vidi, i tih 4,5 km vode, odnosno vodovodnih koji su napravljeni u prošloj godini. Nastavit ćemo isto, ja bih rekao, takvim tempom, ako ne i većim. Zaista dobru suradnju napravili sa Hrvatskom vodoprivredom, koja nam je izašla u susret i jednostavno vidjelo da se ovdje hoće raditi, da se može raditi, da se ozbiljno radi, pristupa tim problemima, i onda nas je nagradilo time što nam je možda i više pomoglo nego što je trebalo. Da ne zaboravim gradska naselja koja su sada više prepuštena samo sebi, jer jednostavno nije definiran njihov status, a status im se prije svega definira na način sredstava, znači koliko se sredstava ima, takav se život odvija u svakom gradskom naselju. Pa poslije nove godine, neovisno o tome koliko ljudi budu bili spremni, morat će se oformiti ti odbori, mjesni odbori, koji će voditi brigu o svakom gradskom naselju. Izvor financiranja u svakom slučaju neće više biti samo doprinos koji kod nekih kreće, već je to komunalna naknada koja će biti obaveza, ne više da će se samo neki ljudi nasmijati na nju i u gradu Novskoj i u gradskim naseljima, jer jednostavno na takav način ćemo moći riješiti one probleme koji se ne mogu za sada rješavati. U tom smislu ovdje u gradskoj upravi, o kojoj ću samo nekoliko rečenica reći kasnije, bit će posebno jedan odjel, pododjel u stvari, u ovom upravnom odjelu koji će se baviti gradskim naseljima, jedan odjel koji će se baviti Novskom ovdje u smislu komunalnih poslova, a stambeni dio će biti ipak negdje sa strane, da se ne bi ti poslovi preklapali, znači pokušati dobiti jednu kvalitetu o svemu. U ovom trenutku nam jedino nedostaje, da bismo sve to objedinili, onaj dio kadra informatičara, jer ljudi prođu obuku, ali rijetko tko se uplati sa tim problemom do kraja i da savlada jednostavno informatizaciju, da postane jedan brsan softveraš koji može sjesti za kompjuter i određene stvari iskreirati. U tom smislu u gradskoj upravi baš pokušavamo napraviti nešto što bi dovelo do te efikasnosti i u gospodarstvenom smislu, kada netko dođe ovdje, a kada mu je potrebna nužna brza pomoć, da dobije dobru informaciju i usmenu informaciju i pismenu informaciju, da dobije što je to Novska, pa s tim u svezi, ono što sam rekao malo ranije, ići ćemo u jednu mrežu, jedan sustav ovdje informatički koji bi trebao biti jako efikasan. A taj sustav će se povezati, sada već možemo reći, sa jako dobrim katastrom grada Novske, koji se opremio ne samo s strojevima koji stoje, već je to zaista i saživjelo i sa ljudima i sa problemima, i možete dobiti kvalitetnu i brzu informaciju, pa smo stoga u suradnji sa katastrom, odnosno u dogovoru s njima, da danas sutra kompletno sve podatke što se tiče grada imamo na raspolaganju, da bismo mogli zadovoljiti znatiželjne, odnosno one koji žele dobiti brzu, kvalitetnu informaciju. Ljutiti, ja mislim da nam to može biti kao na neki način
podstrek za dalje, odnosno priznanje za ono što smo učinili do sada. Evo vidite, život teče dalje, pa i vlakovi su počeli voziti, a Novska je također jedan vlak. I zato moramo nastojati da ovaj vlak ne zastane, ali prije svega da taj novljanski vlak bude pun svih nas, jer ako ne bude bio prazan, i ako budemo maksimalno se trudili, surađivali, davali jednim drugima informacije, davali ono što trebamo dati, ja mislim da onda naša djeca, prije svega ona, a ima ih jako puno, to vidimo tek onda kada nemaju dovoljno prostora za odvijanje nastave, da naša djeca će živjeti u znatno boljim uvjetima, ljepšem gradu ovdje, gdje na ovim prostorima Slavonije, jer mislim da ima jako lijep položaj i još onda zaslužuje da je uredimo sa svim njihovim njenim gradskim naseljima i da onaj dio života kakav je bio prije, znači u određenom smislu napuštanje Novske, da to zaustavimo i da oni i dobronamjerni i oni koji traže zaposlenje ne mogu ga naći negdje, da se nađu u Novskoj, da im ovo ne bude odskočna daska, jednostavno da bude puna dobrih ljudi sa dobrim namjerama. Ja vam u ovim trenucima želim sve najbolje vama, vašim obiteljima, da u najmanju ruku bude 95. mirna kao 94. godina. Ono što je moja najveća želja, a želja mojih kolega iz poglavarstva, vjerujem i svih vas, prije svega da se prognanici vrate svojim kućama, jer onda smo zaista ispunili, ja bih rekao, zadatak sa 90%, onda onih 10% ćemo rješavati, ja bih rekao, na neki lakši način. I još jednom pozivam vas na suradnju u 95. godinu i na pomoć, da nam pomognete koliko budete mogli, da kada uđemo u ove projekte, u ove radove, a to je samo dio nedostataka Novske, da sa vašom suradnjom, sa našim pristupom, da ih dobro i kvalitetno realiziramo. Hvala vam lijepo. Pa evo je bio ajde rećemo ovako, sjedećeg obavezno, ako ima neko nešto da reći ovom prilikom. Kaže, ako nemamo ćemo se preseliti na onaj stojeći dio posjeli na Uzrak. Saborski zastupnik se smije nešto, ne znam. Ja sam znao da ću zvati vjerojatno na kraju, međutim, rekao bih samo jednu stvar koja, jučer ste čuli predsjednikov govor, pa prekšće smo imali zajednički klub, predstavnici svih parlamentarnih stranaka u Saboru i predsjednik je bio veoma oštar, kao jučer, i prepoznao nam je odgovornost koja se događa sad i koja će se dalje događati u 95. godini, pa ću vam reći doslovno šta je po prilici rekao ovako. Kad Isus došao u hram, onda istirao sve trgovce koji nisu htjeli raditi, slušati i ostalo. Rekao ovako: vi ćete kao zastupnici u Saboru biti odgovorni od sada za sve one koje ne rade u službama, državnim službama, za sve prijavke, čuli ste jučer, neka je naveo, koje se događaju, da se što aktivnije uključimo, da jednostavno ljude koji su neinertni, da ih pokrenemo ili da ih maknemo na druga radna mjesta, jer mislim da je vrijeme porođaja prošlo, vrijeme ove naše države, od ovog djeteta, da tako kažemo, 4 godine, već vrijeme da on počne stariti.
i da preuzmemo zajedno stvarno svi svoju obavezu, da ljude koji nisu spremni, koji nisu sposobni voditi, koji se nisu sposobni boriti, jer prevelika je obaveza za ovo zbog ljudi koji su poginuli i ranjeni u ovom ratu i obaveza koju moramo zajedno, pa još jedno, ne samo na vas, nego ja ću nastaviti što više sve one koji nisu u ovom trenutku spremni, nisu sposobni, da je što oštrije prozivamo, da što oštrije nastupamo prema njima, da ljudi mijenjaju svoje navike ili da mijenjaju svoja radna mjesta. Ne da to bude nekakav pritisak, ali da stvarno ljudi koji ne žele raditi, koji ne žele pomoć, da ih ovdje u poglavarstvu, u cijeloj županiji, počevši od župana, od nas saborskih zastupnika, da se što više prozivaju, da se što više uključuju, da odnos između svih nas bude što bolji, a da budemo zaista stvarno svi oštri, da se ne događa, a i nama se puno takvih stvari događa, kao što je predsjednik jučer pokazao, s koliko zaista ljudskih gluposti možemo ljudima zagočiti život. Pa evo samo toliko, ja sad moram preuzeti ono što je predsjednik rekao, ljudi puno dolaze i kod gradonačelnika i kod mene, pa vjerujte da ćemo stvarno biti zaista nastoje da ostvarimo ono što je predsjednik tražio od nas. Evo samo toliko, vama i vašim obiteljima čestit Božić i sve najbolje. Hvala. Samo smo te htjeli još nešto pitati. Dobro. Ja se zahvaljujem, pa možemo preći onda na jedan mali koktel.